Dobar dan. Današnja je tema glasovna promjena, jednačenje po mjestu tvorbe. Da bi učenici 8. razreda dobro razumjeli ovu glasovnu promjenu, prvo što moraju naučiti je podjela suglasnika po mjestu tvorbe. Suglasnike po mjestu tvorbe dijelimo s obzirom na to koji organi se međusobno dodiruju pri prolasku zračne struje i pritom čine potpunu prepreku ili tjesnac. Pa stoga suglasnike B, P i M nazivamo dvousnenima jer se pri njihovom izgovoru međusobno dodiruju dvije usne. Suglasnici V i F su zubrousneni jer se pri njihovom izgovoru dodiruju donja usna i gornji zubi. Suglasnici D, T, N, C, Z i S su zubnici jer pri njihovom izgovoru vrh jezika dodiruje gornje zube. Suglasnici R i L su desnici jer prilikom njihovog izgovora jezik dodiruje desni. Suglasnici Č, Ć, Đ, Đ, J, Lj, Nj, Š i Ž su nepčanici jer tijekom njihovog izgovora jezik dodiruje tvrdo nepce. A suglasnike K, G i H nazivamo jedrenicima jer da bismo njih izgovorili, stražnji dio jezika mora dodirnuti meko nepce koje također nazivamo jedrom. Ovu ću glasovnu promjenu pokušati objasniti pomoću triju riječi. Prva je riječ nošnja. Ona je nastala tako što smo iz glagola nositi uzeli osnovu, to je nos, i dodali smo je nastavak nja. Možemo primijetiti da je na početku suglasnik S zubnik, a suglasnik nj nepčanik po mjestu tvorbe. Stoga se S mora prilagoditi i pretvoriti se u Š koji je također nepčanik. U riječi nošnje imamo dva nepčanika, jedan pokraj drugog. Drugi je primjer riječ stambeni. Ona je nastala od riječi stan i nastavka beni. Na početku imamo suglasnik N koji je po mjestu tvorbe zubni, te suglasnik B koji je po mjestu tvorbe dvousneni. Kad se N nađe ispred B, ono će mu se morati prilagoditi po mjestu tvorbe, te će se pretvoriti u dvousneni M. Stoga u riječi stambeni imamo dva dvousnena suglasnika, jedan pokraj drugog. Treći je primjer umanjenica riječi orah, riječ oraščić, koja je nastala od riječi orah i nastavka čić. S obzirom na to da je suglasnik H jedrenik po mjestu tvorbe, a suglasnik Č nepčanik, H će se prilagoditi suglasniku koji slijedi i postaće nepčanik Š. Stoga u riječi oraščić imamo dva nepčanika, jedan pokraj drugog. Postoje neke riječi koje su iznimke, ali samo u pismu, ne u govoru. Jedna od najčešćih je riječ jedanput, koju ćemo izgovarati tako da provodimo jednačenje i ovo N će u govoru biti M jedanput, međutim u pismu to nećemo zapisivati. To je zato što pravopisno pravilo kaže da riječi koje možemo razdvojiti na dvije riječi koje imaju svoje značenje, jedan put, zapisujemo na taj način i u njima u pismu ne provodimo glasovnu promjenu jednačenja po